Sjedila je vrana na grani i u kljunu držala lijep komad sira. Lisica ju je ugledala, približila joj se i počela je obasipati velikim pohvalama. Dobar dan, gospođo vrana. Oh, vi imate upravo prekrasno perje, a te kako savršeno tijelo. Kad bi vam glas bio tako božanstven kao i perje, bili biste svakako najbožanstveniji od svih ptica. Nakon ovih milozvučnih riječi, tašta je vrana htjela pokazati svu ljepotu svoga glasa. Širom je otvorila kljun i stala graktati iz svega glasa. No kako je raširila kljun, tako je sir pao na tlo. Lukava ga je lisica hitro ugrabila i rekla: draga moja, shvati da laskavci žive na račun onih koji im vjeruju. Utješi se, lekcija koju sam ti dala vrijedi koliko i ovaj sir. Ponižena i izrugana, vrana se u sebi zaklela da više nikada neće nasjesti na laskanje.